Godine 2090. druge klimatske promjene su uništile većinu biljaka na planeti čineći Zemlju gotovo nenastanjivom. Kompanija poznata kao UTS gradi novu orbitirajuću kuću za čovečanstvo koja oponaša prirodne procese na Zemlji. Međutim, samo nekolicina odabranih smije živjeti tamo, a još manje od toga može postati građanima. Oni koji su ostali na Zemlji moraju se nositi sa zagađenim zrakom, visokim porezima i ekstremnim siromaštvom. Osnivač UTS-a Sullivan radi na tome da Mars postane nova Zemlja uzgajajući genetski modificirane biljke. On govori grupi novinara o svim svojim planovima najavljujući da će svečano otvaranje kolonije na Marsu uskoro biti. Jedan od novinara ga proziva jer dosadašnji projekti pomažu samo eliti i ostavljaju tisuće ljudi na Zemlji, ne spominjujući sav otpad koji leti brže od metaka u svemiru. Radnici poznati kao svemirski čistači moraju riskirati svoje živote da bi to očistili, prodajući otpad kasnije kao svoj jedini prihod. Sullivan priznaje da njegovi planovi nisu savršeni i pristaje na privatni razgovor sa novinarom. Na Zemlji taj Ho je očajan u potrazi za svojom kćerkom i pokušava platiti vlastima sa malo riže koju ima da mu dopuste da vidi najnovije tijelo koje je stiglo u mrtvačnicu. Navikli su da on to često radi i odvode ga u mrtvačnicu, ali ponovno je lažna uzbuna. Sljedećeg dana veliki komad otpada sudara se sa satelitom blizu solarnog punjenja baterija. Grupa svemirskih čistača žuri da ga uhvati sa svojim brodovima, ali ih iznenada prekida dolazak broda poznato kao Victory. Android Bubs stoji na vrhu broda i baca harpun sa užetom koje se povezuje sa komadom otpada. Zatim Victory polijeće uzrokujući da ih drugi čistači prate. Bubs počinje namotavati uže kako bi privukla otpad dok Tiger upravlja mašinerijom broda tako da može raditi brzo i glatko. Kada se drugi brodovi približe i pokušaju ukrasti plijen, kapetan Young koristi ruku broda Victory da ih odgurne bez većih problema. Zatim pilot Taiho povlači rizičan potez i vozi Victory oko solarnih panela, leteći kroz uske prostore kako bi pobjegao bez mogućnosti da ih prate. To uzrokuje da se gotovo sudare sa rezidencijalnim područjem, ali Taiho pomiče brod na vrijeme i oni samo lome antenu. Nakon toga ulaze u tvornicu koja je satelit za upravljanje otpadom. Taiho prodaje sve materijale koje su prikupili, ali plaća je loša, a osim toga moraju platiti antenu i odgovarajuće poreze. Na kraju tim ostaje u dugu. Taiho reagira loše, a službenik prijeti nožem da ga smiri. Na TV-u vijesti prikazuju nestalu oznaku za androida zvanog Dorothy koja je ukradena iz UTS-a prije dva dana od strane ekstremista poznatih kao Crne lisice. Djevojka izgleda nevino, ali je zapravo oružje, pa ako je civili vide, trebaju pozvati sigurnost umjesto da joj prilaze. Međutim, Taiho ne obraća previše pažnje i odlazi. Te večeri tenzije su visoke među posadom Victoria zbog njihove situacije sa dugovima. Nastaje svađa i uskoro postaje prava tučneva koja ostavlja ljude onesviještenima. Bubs stavlja svoj novac u kutiju otkrivajući da ona jedina koja je štedila kako treba. Njen san je dobiti bolje tijelo sa sintetičkom kožom. Kasnije posada izlazi raditi na otpadu koji su pokupili, koji se ispostavlja kao pokvareni brod u prilično dobrom stanju sa obzirom na to da je došao iz područja punog nanobota koji jedu metal. Odjednom se neka svjetla aktiviraju unutar broda pa otvaraju teretni sanduk i gledaju kako hrpa zračnih jastuka isplivava. Skrivena među njima, šokirani su kada vide Dorothy. Uvode je u Victory i Taiho ne može prestati misliti na svoju kćer kada je pogleda. U tom trenutku vijesti ponovno prikazuju nestalu oznaku i posada se preplaši kada čuju da je ona oružje, brzo bježeći u zaklon kada ona otvori usta. Međutim, ona samo kiše. Zatim posada bježi da se sakriju u svoje sobe i odlučuju kako dalje. Taiho ponovno izlazi da je pokuša zavezati, ali čim se ona pomakne, ona se preplaši i sakrije se iza metala. U tom trenutku primjećuje da ima torbu pa je uzima i odnosi sa sobom u svoju sobu da ispita njen sadržaj. Tu je telefon sa puno propuštenih poziva za nekoga po imenu Dr. Kang i neka dokumentacija iz UTS-a sa istim imenom. Posada odlučuje letiti prema jednoj od stambenih četvrti za Nesitizene. Oni napuštaju brod, ali Dorothy ostaje iza i kada je sama otkriva moć koja uzrokuje da mrtva biljka procvjeta. U međuvremenu posada odlazi u bar i raspravlja šta učiniti. Tiger je pokušao pozvati policiju i ostavljen je na čekanju, ali Taiho misli da mogu zaraditi dobar novac prodajem Dorothy crnim lisicama. Nastaje svađa oko toga i nakon što svi postignu dogovor, Taiho izvadi uređaj koji iskrivljuje njegov glas i nije moguće pratiti ga. On zove doktora Kanga i pokazuje mu video Dorothy tražeći 2 milijuna u zamjenu za djevojku. Kang odmah pristaje platiti i dogovaraju mjesto sastanka. Dok se posada oblači za razmjenu, alarm zvoni u računalo otkrivajući da dolazi policija. Oni odmah skidaju prerušavanje i skrivaju djevojku ponašajući se normalno neposredno prije nego što policajac dođe na brod.
Policajac objašnjava da je njegova stanica dobila poziv s ovog broda i primjećuje da Tiger gestikulira prema nekom iza vrata. Sa elektrošokerom u ruci ulazi u sobu da pretraži nešto sumnjivo, ali Dorothy se šulja okolo i uvijek ostaje skrivena. Taj Ho uzima dio bubsove ušteđevinje i stavlja u ruku policajca prije nego što ga ovaj gurne. Međutim, novac je još uvijek u njegovim prstima i Bubs je sve snimila, pa Young prijeti da će ga prijaviti dok ne ode. Nakon toga Taeho i Tiger ponovno oblače kostime i odlaze u klub komercijalnoj četvrti na razmjeni. Dok Tiger drži Dorothy na sigurnom u torbi, Taeho se sastaje sa Kangom koji ga iznenađuje sa leđa i provjerava ima li oružje prije nego što mu kaže da se pomakne. Na obližnjem balkonu neki čuvari se pripremaju pucati. Dvojac se sastaje sa Tigerom i Kang mu predaje kofer sa novcem, ali kada otvore torbu otkrivaju da je Dorothy nestala. Djevojka luta među gomilom koja pleša, odjednom se smrznu kada primijete dijete. U tom trenutku svi uređaji počinju prikazivati oglas o Dorothy i svi se povlače u strahu. Čuvari otvaraju vatru i Taeho je povlači sa puta na vrijeme, ali hici uništavaju DJ kabinu i nastaje kaos dok svi bježe u panici. Kang nastavlja pokušavati doći do Dorothy, ali ga trčeća gomila gura. Dok Taeho i Tiger nastavljaju tražiti Kanga, čuvar ih primjećuje i puca pravo na njih, međutim Dorothyna moć stvara štit koji rastvara sve metke. Čuvari i dalje pucaju dok nema nikoga više u prostoriji misleći da su ubili svoje ciljeve. Međutim, momci su se uspjeli iskrasti sa Dorothy i sada odlaze u Victory. Budući da je brod oštećen, moraju ostati u tvornici. Nakon što ih je prekorila što su podbacili, Young uništava Dorothyin telefon jer misli da su ih čuvari koristili za praćenje. Spasila je Kango broj kako bi ga mogli kontaktirati sa vlastitim komunikatorom. U međuvremenu Sullivan razgovara sa svojim znanstvenim timom o nanobotima na Marsu koji pokušavaju uzgajati biljke i čak okean. Netko mu je donio Dorothyne naočale iz kluba i oni stalno promatra dok grdi svoj tim, govoreći da moraju pronaći dokaze da nema nade na zemlji. Njegove vene dobijaju tamnu boju dok se grči u boli. Neko vrijeme kasnije Dorothy traži od Taehoa škare i koristi za rezanje rajčica koje su narasle na biljci. Taeho je impresioniran i vodi Dorothy sa sobom da ih proda drugim čistačima, zarađujući nešto novca, ali se izbližava sa njom u tom procesu. Nakon toga Bubs dolazi na red da pazi na Dorothy i dijele šminku. Dok razgovaraju, Bubsin skener otkriva tajnu o Dorothy, ali djevojka mijenja temu kako bi pitala o Taehou. Bubs objašnjava da je Taeho bio dječji vojnik i većinu svog života je znao samo za nasilje. Jednog dana tijekom misije njegov tim je ubio majku i on je pronašao bebu u rukama mrtvog tijela. Umjesto da je pošalje na zemlju kako su pravila nalagala, usvojio je kao svoju kćer. Ubrzo je otkrio da je eksplozija tijekom misije ostavila djevojčicu gluhu i krivio je sebe, pa od tada više nije bio sposoban povrijediti ljude. To je uzrokovalo da ga UTS otpusti i završili su u siromašnoj četvrti. Jedne večeri dok je Taeho pokušavao zaraditi nešto novca, njegova kćer se udaljila. Odjednom je svemirski otpad pao u četvrt, ubivši tisuće ljudi i poslavši druge da bježe u panici. U kaosu Taeho nije mogao pronaći svoju kćer i gledao je užasnut kako dio grada odlazi u svemir. Kasnije su vlasti objasnile da imaju oko 3 godine da pronađu tijelo, nakon toga neće biti šanse za oporavak jer će otpad biti predaleko. Mogla se unajmiti tvrtka za pretragu kako bi brzo pronašla, ali nije si mogao priuštiti njihove usluge. Do danas Taeho još uvijek traži, zato se pridružio posadi čistača. Bubsina priča je prekinuta kada neki sudski agenti pronađu Dorothy s njom. U tom trenutku brodski telefon počinje zvoniti i Taeho pokušava brzo doći do njega, ali ga agenti zaustavljaju. Očajan, Taeho ih jednostavno gura i uspjeva se javiti, tijekom čega se dogovara za novi sastanak sa Kangom. Nažalost, sudski agenti zapljenjuju Victory najavljući da je sada vlasništvo banke zbog duga posade. U privatnosti Tiger priznaje da više ne želi prodati Dorothy jer se boji šta bi joj mogli učiniti, ali Taeho treba novac da pronađe svoju kćer i posada treba vratiti brod. Kada Dorothy ode u kupovnicu, čovjek je slijedi unutra. Odjednom posada čuje njen vrisak i shvaćaju da je oteta. Posada je odmah počinje tražiti, a Tiger se sjeti tunela pa skače tamo da pronađe čovjeka kako odvodi Dorothy. Nastaje potjera i Tiger gubi ih iz vida, ali Taeho stiže upravo na vrijeme da iznenadi otmičara i uzme Dorothy. Tada čovjek izvadi nož, ali Taeho ga brzo obori koristeći svoju vojničku obuku. Nažalost, čovjek nije sam, još maskirani kriminalaca izlazi u isto vrijeme kada se Tiger vraća, bijesno i sve tu kuću samo nekoliko minuta. Young također dolazi i skida masku vođi otkrivajući službenika koji obično kupuje njihov otpad. U međuvremenu Sullivan ima sastanak sa novinarom koji ga je prozvao. Sullivan objašnjava da ne bira građane prema njihovom ekonomskom statusu, njegov sustav provodi DNK testove kako bi izabrao ljude sa najboljim genima.
Novinar ističe da UTS iscrpljuje zemljinu ekonomiju i stvara previše svemirskog otpada, učinkovito ubrzavajući smrt zemlje. Postajući jeziv, Sullivan počne opisivati kako je vidio da svi u njegovom selu umiru kada je bio mlad i izgubio je svoju obitelj, pa je od tada obećao da će poboljšati čovečanstvo. U isto vrijeme njegovi stražari dovode nesvjesnog crnog lisca i bacaju ga na pod. Sullivan kaže novinaru da će ga učiniti građaninom ako ubije lisca i novinar to čini nakon nekog oklijevanja. Međutim, Sullivan to vidi kao dokaz da je novinar smeće i ubija ga dok mu koža mijenja boju. Vraćajući se posadi, oni suočavaju otmičare dok Dorothy žuri u kupovnicu. Young ističe da roboti ne obavljaju nuždu i zaključuje da je Dorothy čovjek, što Bubs potvrđuje. Tada koristi posebno svjetlo kako bi otkrila tetovaže otmičara, dokazujući da su oni crni lisci. Grupa objašnjava da lisci nisu teroristi, oni su zapravo ekološka organizacija. Dorothy je rođena sa bolešću koja uništava njene živce, pa joj otac Kang ubrizgao nanobote u tijelo. Oni su popravili njene živce, ali su joj također dali posebne moći za uzgoj biljaka, to je značilo da bi mogla izliječiti zemlju i Sullivanov projekt Marsa ne bi bio potreban. Kada je Sullivan čuo za Dorothy, poslao je svoje čuvare da je ubiju. Laboratoriji i znanstvenici koji su radili sa njom su uništeni, ali Dorothy nije mogla biti ubijena jer je jedini način da se nanobot ubije korištenje vodikove bombe. Takva bomba se može naći unutar antigravitacijskog sustava tvornice, pa vojnici žele staviti nju tamo i dići je u zrak, a tada bi tvornica pala na zemlju i uzrokovala dovoljno prirodnih i nuklearnih katastrofa da konačno uništi sve. Ukratko, Sullivan želi očistiti čovječanstvo. Odjednom čuju pucnjeve i otkrivaju da su vojnici stigli u tvornicu i traže ih udarajući svaku osobu koju vide na putu. Lisci bježe kroz stražna vrata dok Young i Tiger hodaju normalno kroz hodnike pretvarajući se da su slučajni radnici. Tae Ho uzima Dorothy i bježe kroz ventilacione otvore, ali Dorothy kihne i vojnik ih vidi. Počinju se kretati brže dok vojnik otvara vatru, a Young stvara distrakciju aktivirajući Victory. Tae Ho i Dorothy uspijevaju stići do mosta i trče dok izbjegavaju vatru stražara, skačući u posljednjoj sekundi kako bi se uhvatili za brod prije nego što odleti. Kada vojnik također skoči i sleti na Tae Hoa, povuče Dorothy sve dok oboje ne padnu. Vojnik savršeno sleti i priprema se uhvatiti djevojku, ali Tiger je uhvati prvi. Kada su svi na brodu, Tae Ho leti što je brže moguće. Rakete ih prate i jedna eksplodira preblizu broda, šaljući ga u polje otpada. Uskoro Victory počne otkazivati i posada ne može održavati sve potrebne popravke, što omogućuje nanobotima da uđu u brod. Dok nanoboti prekrivaju cijeli Victory, Dorothy aktivira svoje moći i šalje sve u sekundi. Zatim se onesvijesti, a Tiger primjećuje da joj srce stalo, pa odmah započinje reanimaciju. Na njegovo iznenađenje, Dorothy ispusti gas i probudi se kao da se ništa nije dogodilo. Uskoro Victory napušta polje otpada i pokupi vijesti koje najavljuju da su članovi posade sada traženi kriminalci. Klasificirani su kao članovi crnih lisica i čak okrivljeni za napad u klubu i tvornici. U isto vrijeme, Sullivan prolazi kroz medicinski tretman dok gleda dosjeje posade. Young je nekada bila inženjer u UTS Genius programu i izumila neke važne uređaje, no napustila je sa 19 godina kako bi osnovala anti-UTS organizaciju. Pokušala je atentat na Sullivana, ali nije uspjela, a cijela njena grupa je poginula tijekom pokušaja. Tiger je nekad bio vođa kartela na zemlji koji je pobjegao sa planeta kako bi izbjegao zarobljavanje jer je osuđen na smrt. Ako ga ikad uhvate, bit će odmah pogubljen. Tae Ho je bio prvi zapovjednik svemirske straže i prvi vojnik kojeg je Sullivan doveo u kompaniju vlastitim rukama. Nekoliko trenutaka kasnije posada Victoria dobija poruku od lisica i sastaju se unutar stare kolonije. Uskoro dolazi na brod i Dorothy trči da se ponovno sretne sa Kangom, dok Young primjećuje nešto čudno. Ovo mjesto je prekriveno EMP eksplozivima koji se tada aktiviraju i isključuju sve sustave broda plus Bubs. U tom trenutku vojnici ulaze u Victory i počinju pucati na lisice prije nego što otmu Dorothy. Posada Young pokušavaju pomoći, ali vojnici ih ubrzo obaraju. Trio je samo uhapšen, ali sve lisice su ubijene, uključujući Kanga. Sullivan dolazi i stavlja ruku Young na usta kako bi izvadio mikrokemijsku bombu koju je skoro iskoristila za samouništenje. Ne ubija nikoga zbog njihove zajedničke prošlosti, umjesto toga drži monolog o svom planu. Zatim baca hrpu novca kao plaću za Dorothy, rugajući se Tae Ho što ga uzima kako bi pronašao svoju kćer. Nakon toga Sullivan govori svojim ljudima da stave Dorothy u tvornicu i sruše je na zemlju. Zatim se pojavljuje kao hologram za sve građane UTS-a i najavljuje da je Mars spreman za život. Nazad u Victoriju, Tae Ho skuplja svoj dio novca, a ostali ga smatraju prljavim i ne žele ga. Zapravo žele spasti Dorothy i ignoriraju Tae Ho kada kaže da će umrijeti pokušavajući. Dok je Dorothy vezana za vodikovu bombu, Tae Ho odlazi u tvrtku za pretragu i plaća im da pronađu njegovu kćer. Dok čeka, gleda njene stare stvari i pronalazi ljubavne riječi koje je napisala za njega, iako je tih dana bio samo pijanac koji joj ignorisao. Shvaćajući da sada radi isto, Tae Ho se vraća u Victory i pristaje pomoći spasti Dorothy.
Dok Taeho leti što je brže moguće, Yang vadi svoj stari pištolj iz pobunjeničkih dana i stoji izvan broda kako bi otvorila vatru na nadolazeće vojnike. Ne može se nositi sa svime, pa Bubs izlazi i počinje se ljuljati među neprijateljskim brodovima, uništavajući ih svojim harpunom. Nažalost, harpun se lomi i Bubs se mora vratiti. Taeho traži od Tigera da gura mašineriju do njenih granica i počinje leteti prema zemlji, samo da povuče Victory nazad u posljednjoj sekundi. Rakete koje ih prate nisu dovoljno brze i sagorijevaju prelazeći atmosferu. Još uvijek ima nekoliko brodova koji ih prate, ali Victor ide brzo i ulazi u tvornicu na vrijeme. Posada žuri unutar gravitacijske komore i spašava Dorothy. Yang provjerava programiranje bombe i otkriva da je detonator unutra pa će eksplodirati ako pokuša hakirati. Moraju odvesti Dorothy više od 5000 km daleko kako šok valovi ne bi uništili njene nanobote. Njihovu raspravu prekida dolazak vojnika koju brzo obara Taehoa i Yang. Tiger govori Dorothy da se vrati na brod dok se Bubs pokušava boriti sa vojnikom, ali je lako poražena. Zatim Tiger nasrće na vojnika u hodniku i zaključava vrata iza sebe. Tiger se trudi boriti, ali vojnik je prejak i lako ga pobjeđuje. Očajni Tiger odlučuje otvoriti otvor uzrokujući da oboje budu usisani zbog promjene pritiska. Sa svojom sjekirom Tiger pobjeđuje vojnika i penje se natrag u komoru. Posada se sprema otići samo da čuju da dolaze napadački dronovi. Yang otvara komunikaciju sa ostalim čistačima i objašnjava Sullivanov plan tražeći pomoć. Yang leti Victory iz tvornice što je brže moguće dok Yang puca u što više dronova može. Kada izađu, otkrivaju sve radnike tvornice i druge čistače koji ih čekaju u svojim brodovima. Radom zajedno čistači počinju obarati desetke dronova istovremeno sa impresivnom preciznošću, omogućujući Yanginoj posadi da sigurno odleti i spasiti Dorothy. U međuvremenu snimak Sullivanovog monologa koji je napravio Victory šalje se vijestima i sada cijelo čovečanstvo zna istinu. Bjesni Sullivan odlazi svojim brodom i pronalazi Victory otvarajući vatru da ih zaustavi. Yang uzvraća vatru dok Taeho leti što je brže moguće, ali sve trešenje uzrokuje pad metala koji zarobljava Yang ispod njega. Odjednom Sullivan koristi mehaničku ruku da udari Victory i Yang završava plutajući daleko od broda. Zatim se Sullivan penje na vrh Victorya i Bubs pokušava da ga zaustavi samo da bude prerezana na dva dijela. Ranjena Yang uspjeva se držati za brod i dolazi do sustava potisnika, aktivirajući ga na vrijeme da pošalje Victory u brzinu letenja koja izbacuje Sullivana. Nažalost, pritisak ne traje dugo i Sullivan ponovno doseže Victory razbijajući ga mehaničkim rukama. Na njegovo šokiranje pronalazi bombu unutra. Ispostavilo se da je posada uzela bombu sa sobom kada su napustili tvornicu i ostavili Dorothy sa ostalim čistačima prije nego što su odletjeli. Na taj način su djelovali kao mama za Sullivana i spasili sve u isto vrijeme, čak i ako ih to košta života. Ostali čistači gledaju sa suzama dok bomba eksplodira, ubijajući Sullivana i uništavajući Victory. U tom trenutku Dorothy aktivira svoje moći i kontrolira nanobote koji sigurno izvlače najveći dio Victorya iz eksplozije sa posadom još uvijek živom unutra. Neko vrijeme kasnije UTS se ispričava za zataškavanje i obećava da će početi raditi na obnovi zemlje. Čistači su vrlo dobro plaćeni za svoje herojstvo, pa njihov dug je nestao i Bubs napokon ima tijelo kakvo je željela. Taeho vodi Dorothy u tvrtku za pretragu i ona se povezuje sa nanobotima u području otpada što joj omogućuje da pretraži DNK njegove kćeri. Projekcija njenog tijela se pojavljuje i Taeho se sastaje sa njom na astralnom planu kako bi se oprostio. Posada usvaja Dorothy i živi kao sretna obitelj dok zemlja ponovno postaje zelena. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.